Denis Grac podnio ostavku na pozicije predsjednika glavnog odbora i člana predsjedništva naše stranke. Odluku, kako je naveo na Facebook profilu, donio je nakon dužeg razmišljanja i bez kolebanja. Osnovni razlog je gubitak povjerenja u predsjednika naše stranke Predraga Kojovića i potpredsjednike. Ostaće, kaže, član stranke. Smatram da bi bilo neiskreno i nepošteno da i dalje šutimo nezadovoljstvu dobrog dijela članova prema potezima koje trenutno povlači najuže rukovodstvo. Potezi su neprimjereni tradiciji naše stranke i doveli su do narušavanja atmosfere i funkcionalnosti. Ne mogu sa sigurnošću i ponosom reći da predsjednik i potpredsjednici stoje iza izvornih vrijednosti. Želim reći predsjedniku i potpredsjedništvu naše stranke da smognu snage i promijene se, ako ne zbog sebe, iz sebičnih motiva, onda zbog članova naše stranke. Zbog odgovornosti prema građankama i građanima, ostajem zastupnik naše stranke u parlamentu Federacije Bosne i Hercegovine. Oglasio se i Predrag Kojović, kaže žali zbog Gracove odluke, te smatra da je to važno upozorenje o potrebi nastavka procesa jačanja transparentnosti i izgradnje povjerenja unutar stranke. Mi se ne bavimo isključivanjima, ideološkim obračunima, zatvaranjem odbora i marginaliziranjem ljudi koji različito misle. To je ono što nas razlikuje od drugih političkih partija, kazao je Kojović. Poručuje je da je jedno sigurno, a to je da razlike unutar stranke nikada nisu bile i neće biti zbog rasprave o funkcijama i svađama o foteljama.